Kad si u bombonu, znaš li što te čeka u sljedećem mjesecu? Tvoje minute, megabajti i SMS-ovi koje si u prošlom mjesecu platio, a nisi iskoristio. Bombon, dnevna doza optimizma. Živiš na čarobnoj farmi, okružen prekrasnom prirodom i životinjama. Jedino što ti u životu nedostaje je ljubav. Više ne moraš brinuti, jer ljubav je opet na selu. Sve što trebaš učiniti je prijaviti se za novu sezonu pozivom na 060 301 556, porukom Farmer na 666 555 ili putem maila ljubavjenaselu@rtn.hr. Život na selu, ljepši od boje.